S eurom živimo već više od mjesec dana, isto toliko se bavimo i poskupljenjima. Iako se rat vlade i trgovaca prigušio, činjenica je da državni inspektorat i dalje prati rast cijena i piše kazne, i ne samo trgovcima, nego i obrtnicima. Sutra bi trebale biti objavljene i takozvane bijele liste, odnosno cjenici za tri domaća trgovačka lanca, jer ostali za sad nisu na to pristali. Pitanje je i koje mjere će vlada predložiti nakon 31. ožujka, dokad vrijede postojeće. O svemu tome razgovaramo s posebnim savjetnikom premijera za gospodarstvo, Zvonimirom Savićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i pozdrav vama i svima koji nas gledaju. Prvo vaš komentar. Ono što smo mogli čuti od nekih prvih rezultata i HNB-a, ali i Državnog zavoda za statistiku, dakle, ovo nekakvo poskupljenje koje smo svjedočili, mnogi su povezali sa uvođenjem eura, stalno se spominjala ta razlika cijena na 31.12. i 1.1. Međutim, sad se ispostavilo ipak da ta poskupljenja zbog eura nisu bila uopće značajna. Točno ste rekli, u stvari potvrdili ste ono što smo cijelo vrijeme u vladi i govorili, da uvođenje euro kao takvo, to nije generator rasta cijena. Naravno da smo pratili kako je bila situacija i u drugim državama koji su vodili euro, i naravno da smo došli i do zaključka i analiza da samo uvođenje eura izuzetno malo djeluje, ali jako malo na porast cijena. Ovisi o kojoj državi je bio to slučaj, od Slovenije pa nadalje, od 0,123% boda, tako da i kod nas se pokazalo da sami taj utjecaj ulaska u euro područje je izuzetno malen. Ono što je kod nas nezgodna činjenica, mi jesmo u fazi visokog rasta cijena. Ali ono što možemo potvrditi je na temelju dostupnih statističkih podataka da je rast cijena u prosincu u odnosu na, odnosno u siječnju u odnosu na prosinac, dakle mjesec za mjesec, prosječna stopa inflacije, dakle kad sve uprosječimo, bila 0,0%. Znači, naravno da je bilo nekih poskupljenja nekih artikala, međutim došlo je do pojeftinjenja, recimo, energenata, ali ono što možemo potvrditi, samo uvođenje eura nije generiralo rast cijena, ono dolazi iz potpuno nekih drugih izvora. Dobro, međutim, mi smo cijelo ovo vrijeme, ovih mjesec dana, svjedočili dosta žestokim riječima koje su dolazili iz vlade i od samog premijera prema svim onima koji pokušavaju sada zbog uvođenja eura omastiti brk ili zaraditi nešto više nego što i građani mogu podnijeti. Kada pričate s ljudima, građanima običnim, oni svakodnevno odlaze u dućan i svjedoče kako su te cijene divljale. S druge strane, trgovci kažu da, što se njih tiče, to su minimalna poskupljenja, otišle su nešto usluge gore, ali da svi koji su i dizali cijene, vi kad pričate i sa obrtnicima, oni će reći nama su ulazni troškovi jako rasli i oni su napravili korekciju svojih cijena, što je logično da prvog u mjesecu ili početkom nove godine prilagodite svoje poslovanje uvjetima izrazito visoke inflacije. Naravno da se poslovanje mora prilagoditi, međutim, bilo kakav rast cijena koji nije opravdan na način rast cijena zbog uvođenja euro, to nije dopušteno. Već mjesecima postoji i plan uvođenja eura i mjesecima se i gospodarstvo i informiralo i gospodarski sektor, zato jer je vladi, odnosno nama svima kao potrošačima u krajnjoj liniji, najvažnije bilo zaštita potrošača. To je bilo apsolutno prioritet broj jedan. Svi mi u Hrvatskoj smo potrošači dobara i naravno da nikom nije u interesu stvoriti pritisak rasta cijena zbog uvođenja eura. I upravo zbog toga razloga, posebice u ovom najosjetljivijem trenutku, dakle u siječnju kada smo preuzeli euro, smo jako pazili i putem praćenja i putem inspektorata po krajnjoj liniji i putem društava za zaštitu potrošača da ne dođe do neopravdanog poskupljenja cijena. Točno je da dolazi do izuzetnog rasta i ulaznih troškova, međutim, nemamo smetnuti s vida da je vlada prošle godine provela dva paketa, velika paketa vrijednosno, koji su usmjereni na ublažavanje posljedica stope inflacije, uključujući vrlo velike izdašne subvencije cijene energenata, uključujući struje, i na takav način su pokušali i u dobrom mjeri usmjeri amortizirati taj pritisak ulaznih troškova. Dobro, ali postoji jedna generalna ocjena i zamjerka da su te mjere bile previše zapravo horizontalne i da možda nije trebalo na takav način, odnosno da bi te mjere trebale biti puno ciljanije. Jer na samu cijenu u konačnici koju mi vidimo za niz proizvoda u trgovinama ili uslugama, formira jako puno faktora. Jesu li te mjere trebale biti preciznije razrađene, drugačije možda raspoređene, a ne onda svima pa...
Možemo o tome govoriti, međutim mi smo procijenili da je pritisak rasta cijena bio toliko velik da ne pogađa samo jedan sektor, jednu granu ili samo građanstvo ili samo poduzeće. Naša procjena bila da u trenucima kad je bilo najteže, da smo postupili najispravnije. Naime, one mjere jesu bile ciljane, dakle po pojedinim sektorima, dakle i građanstvo, i poduzeća, i umirovljenici, dakle i na energente, dakle široko je raspoređeno u dva navrata. I to je pokazalo svoje rezultate. Trenutno, iako je stopa inflacije u Hrvatskoj prilično visoka, zamjećuje se prvo zadržavanje stope i polako pad. Što se tiče ciljanja, ciljali smo one elemente za koje smatramo da očuvaju kupovnu moć. Dakle, to možemo govoriti i naknade i potpore za socijalno ugrožene naše stanovnike, sugrađane, umirovljenike koji su nekoliko navrata dobivali jednokratne iznose pomoći. Ali tu ne zaboravljamo ni građanstvo u smislu subvencija cijena električne energije koja je prilično velika. Dakle, trenutno je cijena po megavat satu oko 53-54 euro, dok je tržišno u nekom trenutku bila preko 550. Isto je subvencija ciljano prema poduzetnicima, s time da smo prema poduzetnicima i gospodarstvu uveli dodatne mjere. To je jedan cijeli niz i natječaj i mogućnosti za dobivanje i bespovratnih sredstava i financijskih instrumenata. Ono što hoću zaokružiti misao je iduće paket mjera, odnosno dva paketa mjera koje su bile prošle godine, vrijednosno su dosegnuli otprilike 3,5 milijardi eura. Kad to usporedimo s veličinom našeg gospodarstva, našeg BDP-a, to je među najjačim paketima pomoći i potpore gospodarstvu i stanovništvu na razini cijele Europske unije. On sad trenutno traji. Naravno da pratimo situaciju i na tržištu. To sam htjela pitati, dobro, sada već vidimo, sada počinu lagano zazivanja što vlada čeka, kad će, jer rat u Ukrajini će trajati, sigurno neće završiti tako brzo kao što bi svi željeli, to znači da se i ovi neki problemi prolongiraju do daljnjega, i kada je u pitanju cijena energenata, gdje je jako teško onda sada tu raditi neke prognoze. Dakle, kada će te mjere biti spremne? Jer očito i vi sad možete zaključiti da će biti potrebno. Da, vi ste dobro rekli da mnogi zazivaju vladu da djeluje. Tako je bilo govori prošle godine, ako se sjećate. I onaj paket iz 4. mjeseca do 9. slično je bilo traženje. Međutim, pokazali smo u oba navrata da smo pravovremeno djelovali, što mislim da je dobro. Jer u krajnjoj liniji paket mjera za ublažavanje posljedica inflacije tiče se svih nas. Dakle, nije to pitanje samo vlade. I u jednom i u drugom slučaju donijeli smo pravovremeno. Tako će biti ovaj puta. Naravno da pratimo i događanja na svjetskom tržištu, pratimo cijenu energenata, cijenu struje, cijenu plina, cijenu naftnih derivata, i naravno da ćemo pripremiti mjere ukoliko bude trebalo i u intenzitetu koliko bude trebalo, da možemo nadovezati se na ovaj paket mjera, ako tako mogu reći, mogu koji ističe. Ja sad... Samo da kažem, ne ističe sve 31.3. Postoje mjere koje kontinuirano, odnosno duže vremena će trajati. Dakle, nestaje sve 31.3. Dobro, samo da je zaštićena cijena energenata što se tiče plina i struje do 31.3. Tako je. To su najveće stavke. U redu, mi smo imali kao Europa sreću da smo imali relativno blagu zimu, evo sad par hladnih dana, ali do sad je to bilo zaista vrlo povoljno s obzirom da se onda trošilo i manje plina. Međutim, što mogu li građani, pa i naravno gospodarstvo, računati da će takve nekakve slične potpore što se tiče i plina i struje biti nastavljeni nakon toga? Da, pitanje na mjesto. Samo ovom trenu ne bih špekulirao koje i u kolikom iznosu. To naravno ovisi o kretanju, pa u krajnjoj liniji klimatskim uvjetima i tržišnim uvjetima. Ima još relativno vremena dovoljno do kraja trećeg mjeseca, ali ne zaboravimo da smo prošle godine donijeli mjere koje se tiču i poreznog rasterećenja i smanjenje stope PDV-a na cijeli niz prehrambenih proizvoda koji kontinuirano traje. Smanjena je stopa PDV-a na plin u konačnici sa 25% na 5%. Dakle, u ovo vrijeme koje je sada, koje je pred nama, sigurno ćemo balansirati i paziti da iznos, koliko bude bio potreba, bude sasvim dovoljan da nastavimo dalje. Dakle, to će biti i balansirano i potrebito, ali ponavljam, sve to opet ovisi o tržišnoj situaciji, ali nemojmo zaboraviti da to ovisi o velikom mjeri i o kapacitetu države, dakle fiskalnom kapacitetu, koliko mi kao kapacitet društvo. Za sada se pokazao da kapacitet
u smislu kad je potreba da država zna snažno reagirati. Ponovit ću ono što sam rekao malo prije, paket mjera vrijednosno od prošle godine je jedan od najvećih kad usporedite s veličinom gospodarstva na razini Europske unije. Dakle, kad je najpotrebnije djelujemo, kako stvari sada stoje i ublažavanjem dosadašnjih trendova i ublažavanjem rasta cijena inflacije, ublažavanjem rasta pa čak i znatnog pada nekih energenata, mi vjerujemo, nadamo se da taj intenzitet potpore će biti znatno manji, što bi u stvari značilo da je potreba manja, što svima nama u krajnjoj liniji koristi. Dobro, sada vi ste to sve nabrojali, znamo te iznose kad se one kumulativno stave u jednu brojku, međutim i gospodarstvenici stalno kukaju da im je teško. Evo, kad govorimo o ovim cijenama, govori se o tim ulaznim troškovima. Uh-huh. Dakle, tu je sad pitanje, jesu li te sve mjere dale rezultata? Vi kažete, između ostalog, ono što je vlada napravila, snizila je cijene, odnosno PDV na cijeli niz proizvoda. To nije polučilo neki efekt. Mislim, trgovci nisu išli u tom smjeru i kažem, opet govore kako dobivaju jako visoke račune, pogotovo ovi manji obrtnici, poduzetnici kojima recimo sada državni inspektorat zbog par centi piše kazne od ne znam, 1000 eura. Pa je li to pravedno? Mislim, pa neki obrtnici, idemo redno, znači neki obrtnici pa i mala poduzeća što se tiče cijene energenata dobivali su manje račune u 10. i 11. mjesecu nego što su dobivali u 9. ili 8. što je stvari dokaz da mjere imaju nekakav učinak. I u tom kontekstu mogu i reći da nije vlada jedina koja može utjeciti. Naravno, postoje neki drugi elementi. Dakle, postoje i trgovački lanci i proizvođači. Svako mora snositi nekako svoj dio i društvene odgovornosti. Nije vlada jedina koja može riješiti sve probleme. Oni kažu da oni isto osudjeluju u tome, da odriču se, da ono, pokušavaju svojim zaposlenicima držati na nivou plaće pa ih povećavati ako im to uvjeti dozvole. Znači, svi misle da su odradili baš onoliko koliko su trebali u cijelom tom lancu, a stalno, kažem, se pojavljaju neki isti problemi i ista vrsta žalbe da nije dosta. Pa moram reći ovako, vlada je po mojem sudu i objektivno prilično transparentno govorila koje su mjere, koji su učinci, na što je usmjereno. Naravno da smo očekivali da rezultat znatnog smanjenja stope PDV-a bude prilično brzo i izravno vidljiv u cijenama nekih proizvoda, ali tu nastupamo i mi kao potrošači koji možemo i ocijeniti i vidjeti kako se neki i proizvođači, trgovački lanci i mala prodaja ponašana. Nam u stvari ostaje u konačnici birati kome ćemo otići. Pa i ovo pitanje na početku koje ste spomenuli, transparentnost nekih trgovačkih lanaca doprinosi i naše odluci kod koga ćemo ići i trošiti naše sredstva. Dakle, nije vlada jedina u tome lancu, ali vlada omogućuje, osigurava da pritisak, odnosno da posljedica rasta inflacije bude što je god moguće manja. S druge strane, sutra bi trebala biti objavljena prva ta bijela lista. Samo tri domaća trgovačka lanca su pristala na to. Ostali kažu da im nije jasna ta metodologija, ali samo prije nego što mi odgovorite da čujemo što je danas o tome rekla glavna direktorica HUP-a Irena Weber. Mislim, koja uopće, kad kažete da nešto skrivo, to stvarno nema nikakvog smisla, jer ako stvarno je išta vidljivo i transparentno, to su cijene na policama. Vi samo da obiđete dućane, nema, mislim, i da želite sakriti, ne možete ništa, jer naprosto cijene na policama su vidljive svima. Smisao je samo da se dogovori način i svrha dostavljanja podataka i da se točno zna što se točno prati. Ako se prati mlijeko, da se zna koje mlijeko, kojeg proizvođača, kojeg pakiranja, koje forme je onaj sa otvaračem, bez otvarača, da se zna i da se sustavno prati točno određeni artikl. Da se ne zatrpava ljude, pogotovo manje trgovce koji nemaju toliko snažne odjele računovodstva i financija, da svaki dva tjedna dostavljaju po 10.000 cijena, stvarno nema smisla. Sutra će nam sve biti jasnije kad vidimo kako će izgledati ta lista, ali u principu cijeli način na koji se tretiralo trgovce od 5. siječnja, kada je krenuo taj narativ koji se pokazao dramatično pogrešan, a gdje se preko naslovnica novina etiketiralo ljude da su profiteri i lopovi, sigurno nije način na koji bi se trebalo konstruktivno razgovarati. Pogotovo u situaciji kad je siječanska inflacija eksplicite pokazala da nije došlo do dizanja cijena, osobito ne u sektoru hrane, pića i duhana. Vidjeli smo da je rast cijena bio 1,1%.
1,3% u odnosu na mjesec ranije, dok je recimo ako gledate 2022. u odnosu na prosinac 2021. taj rast cijena hrane, pića i duhana bio 4%. Dakle, uopće je neshvatljivo da je itko išao dizati cijene, pogotovo ne kao rezultat konverzije u euro. Kaže gospođa Weber da ovim ostalim trgovačkim lancima nije jasno kako bi oni trebali te liste, odnosno cjenike predati, jer tu ima i mlijeko i mlijeko, pa evo, čak i u čepićima i načinu pakiranja je velika razlika. Dakle, ova tri trgovačka domaća lanca, što su oni zapravo vama dostavili? Ako govorimo o mlijeku, kako mlijeko? Tako je. Ovako, bilo je pitanje spomenuto, nije jasan način ili svrha. Točno je, sutra će biti objavljeno pa će se točno vidjeti što je to. Ali onda postavljam pitanje, ako su tri trgovačka lanca shvatila što treba objaviti na koji način, ta tri trgovačka lanca čine gotovo 40% maloprodaje u Republici Hrvatskoj, onda je odgovor sasvim jasan. A upute su bile sasvim jasne, ali možemo, vidjet ćete sutra kako to ovoga izgleda, to bi stvari poziv bio naravno i drugima da tako nešto napravi. Dobro, mislite li da će nakon sutrašnjeg dana, kada se vidi kako to izgleda, se priključiti ostali i da zapravo će to biti neki put? Pa to je, ajmo postaviti ovako, nama kao potrošačima to za očekivati. Dakle, meni, vama, našim gledateljima, to je u stvari nekakva bitna informacija da se mi možemo ravnati i pratiti cijene i uspoređivati i u krajnjoj liniji usmjeriti naša financijska sredstva, našu kupovnu moć prema onima za koje smatramo ili da su povoljniji ili da su nam pristupačniji. A s druge strane, kad je bilo govora o rastu cijena, bilo je, doduše ne puno, sva sreća, slučajeva gdje su postojali neki prodavači koji su nakon inspektorata i upozorenja vlade vratili cijene na početne pozicije. Ne bi ih vratili da je rast njihovih cijena bio rezultat određenih inputa, nego to bio slučajno vezano uz trenutnu situaciju konverzije na euro. Tako da došlo do povrata kod određenog dijela, manjeg dijela prodavača, u stvari upravo da smanjuje cijena. I posljedice svega toga, pa i tako nekakoga takve situacije je ono što je točno ispravno rečeno, da je, i ono što sam rekao na početku, naše cijene, u prosjeku govorimo, dakle prosječna stopa inflacije u siječnju, odnosno na mjesec prije, je 0,0%, što je stvari nekakvo i ohrabrenje svima nama, da možda i dolaze neki trendovi koji će zadržati ovaj dosadašnji rast i nekako mogu zaključno reći, svjesni smo da je prošla godina bila takva da je u Hrvatskoj stopa inflacije bila prosječna preko 10%, ali već ove godine po svim, ne samo našim analizama, nego i relevantnih inozemnih kuća, očekuje se znatno manja stopa inflacije, dakle znatno usporavanje, a tome će doprinijeti i jenjavanje ovoga rasta cijena energenata, pa iako će biti još relativno visoke, očekujemo negdje 5,5-6% stopu inflacije ove godine. Dobro, znači ipak bolja godina što se tih brojki tiče nego ovu koju smo ostavili za nas. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Hvala na pozivu.